Pozdrav svima. Hvala Ivana na odličnoj prezentaciji i uvodu. Moje ime je Robert i radim u Mazda Motor Croatia kao product manager i rado ću odgovoriti na vaša pitanja sa Q&A. Počnimo sa prvim pitanjem koje sam zabilježio. Znači, Matea i MK zanima vezano za freestyle vrata, znači za dvokrilna freestyle vrata i također kakav je ulazak i izlazak na stražnja sjedala i koliko ima mjesta na stražnjoj klupi. Za početak mjesta u kabini, pa tako i na stražnjoj klupi, ima milimetar isto kao u Mazdi CX-30, znači kao u jednom pristojnom, kompaktnom SUV. A vrata, dvokrilna izvedba vrata koja se prednja otvaraju na uobičajeni način, a stražnja na suprotnu stranu, ali bez središnjeg stupa između vrata, zapravo omogućava puno bolji pristup stražnjim sjedalima, jer nema prepreke na putu. Također, takav smjer otvaranja stražnjih vrata je prirodan ako izlazite sa stražnjih klupe. Pogotovo je to zgodno kad nešto trebate staviti na stražnju klupu, ili na primjer imate dijete u sjedalici, dječjoj sjedalici. Tada stražnja vrata možete samo odškrinuti da si olakšate pristup i ništa vam ne stoji na putu kad dijete stavljate ili mu nešto dodajete. Također, freestyle vrata, znači bez središnjeg stupa, zgodna su i praktična za invalidne osobe koje u pravilu stavljaju invalidska kolica sklopljena iza prednjih sjedala, a ispred stražnje klupe. Mogu ih jednostavno sklopiti i gurnuti samo jednostavno iza prednjih sjedala. Zatim, pitao nas je Joško iz Zagreba da mu se doseg od oko 200 km čini skromnim i pita da li je u planu verzija sa većim dosegom. Hvala na tom pitanju, Joško, jer smo svjesni da će biti mogućih prijepora oko dosega. Sad, na ovo pitanje možemo odgovoriti na dva načina. Mazda je provela vrlo temeljito istraživanje navika europskih vozača i ispalo je da evropski vozač u prosjeku radi 48 km dnevno. Naravno, neki više, neki manje, ali 48 km dnevno. Sa dosegom po VLTP od 200 km, MX-30 će to bez problema pokriti. Također, svjesni smo da se elektrifikacijom mora doći do nekih promjena navika. Nećemo uvijek prazniti bateriju do kraja, nego ćemo trebati češće puniti auto. Naprimjer, preko noći da ujutro kad negdje krenemo, baterija uvijek bude do kraja puna. Drugi aspekt je čisto ekološki. I električni automobili su odgovorni za prilično visoku CO2 emisiju. Ne direktno iz auspuha, jer ga nemaju, nego tijekom proizvodnje auta, a posebno baterije. Tijekom recikliranja auta, također i baterije. Naravno da se CO2 emisija električnih vozila može smanjiti ako se većinom koristi elektrika dobivena iz obnovljivih izvora. Ali veliki je potencijal u tome da se smanji CO2 koji se ispušta tijekom proizvodnje automobila, a posebno baterije. U tom smislu Mazda se odlučila za kompaktniju bateriju koja pruža dovoljan doseg, ali nudi i neke ekološke prednosti. Znači, manje CO2 se potroši tijekom proizvodnje automobila. A druga prednost lagane baterije je ta što su bolje vozne osobine automobila. Lagani automobil se lakše vozi i troši manje energije za pokretanje. Vezano za povećanje dosega, već je najavljeno da je u planu verzija sa takozvanim range extenderom, no o tom ćemo jednom drugom prilikom. Zatim, Matija je postavio pitanje koliko je velik prtljažnik. Već sam rekao da je MX-30 u biti jedan kompaktni SUV i njegov prtljažnik je zapravo velik kao kod većine automobila srednje veličine. Tek je nešto manji od našeg CX-30. Evo, konkretno, vidjeli ste u videu koji smo pokazali da dva kovčega srednje veličine stanu unutra bez problema, kao i dječja kolica normalne veličine. Prostor za prtljagu se također može i vrlo lako povećati sa preklapanjem stražnje klupe. Konkretno to znači da je širina, precizno, prtljažnog prostora na dnu 1004 mm,
dužina ili dubina, kako gledate, 804 mm, a kad preklopite stražnje naslone, ukupna dužina je 1518 mm, znači više od 1,5 m, a volumen prtljažnika je 366 litara. Zatim, samo minutak, Janko nas je pitao, čini mi se da su mu pita kakve su performanse sa 145 konjskih snaga, da li je to dovoljno. Pa s obzirom da MX-30 spada među laganije električne automobile na tržištu, to je sasvim dovoljno. Osim toga, s obzirom da je električni automobil ubrzanje koje s mjesta do 100 km/h manje od 10 sekundi je sasvim prihvatljivo i ne ovisi o iskustvu vozača. Stisnete gas i automobil će napraviti svoje. Pri tome MX-30 nije namijenjen obaranju rekorda na Nürburgringu, već za svakodnevnu upotrebu. Tako da je njegova krajnja brzina, koja je konkretno 140 km/h, je više nego dovoljna, a u svakom slučaju viša od legalno dopuštene i u Hrvatskoj i u svim okolnim zemljama. Ono što je puno bitnije je da se i sa tom snagom može uživati u vožnji, zato što, prije svega zbog karakteristika elektromotora koji pruža trenutni odziv i puno okretnog momenta od najnižih brojeva okretaja, a također zbog niskog težišta, zbog idealnog rasporeda težine pola-pola, MX-30 pruža izvrsnu kontrolu nad vozilom i to svakako jamči užitak u vožnji. To je koliko vidim na chatu bilo sve. Ako nekog zanima više detalja o samom MX-30, od cijene, specifikacija, opreme, tehnike i tako dalje, možemo ga uputiti na našu web stranicu na konfigurator, gdje može praktično sve detalje te saznati o MX-30. A ovo bi za sada bio kraj našeg druženja, ali svakako želimo ostati u kontaktu s vama i voljeli bismo čuti vaše razmišljenje o tomu što ste čuli i vidjeli danas, pa ako sljedećih nekoliko dana budete imali pitanja, slobodno nam ih postavite. Uskoro ćemo vas i ponovo kontaktirati da bismo vam ponudili pravu test vožnju čim automobili budu tu. Ako želite dodatne informacije, naši kontaktni podaci bit će prikazani odmah nakon završetka ovog emitiranja, a nama ostaje da vam se zahvalimo na vašem vremenu danas, na druženju s vama, vašem interesu i vašim pitanjima. Chat je aktivan, tako da slobodno nastavite slati pitanja, a od svih u Mazdi, evo i od mene, veliki pozdrav.